Laviću moj, stigli mi do novembra. Jesmo, Movember, jel tako? November, yeah. Da. Rijetko je to zanimanje u kojem se mi bavimo sa osjećajima našim. Nemoj pokazati osjećaj, nemoj. Čak je to nešto prešutno, to nije nešto što se govori, ali je negdje to u podtonu. Neko pravilo neslužbeno da muškarci kao ne razgovaraju, da smo svi tough guys, i ko će manje pričati, taj će biti jači. Ali mislim da smo nekak prošli to vrijeme, mislim da... Ja se nadam da jesmo. Meni moj stari govori i za glumu, ali općenito, nemoć je moć. Ima nešto u tome. U smislu? U smislu pokazati svoj osjećaj znači da si prisutan, da si živ, da si tu. Jer ako skrivaš sve, ako držiš iza nekog zastora, malo si prazan, otupiš malo, znaš. Uvijek te život može dofurati do tih trenutaka kad ne može spojiti kraj s krajem. Nisam imao vrijeme za sebe i nisam znao kako si očistiti glavu. I onda si kažem, dobro, gledaj, sad imaš 2 tjedna napunjenog rasporeda, izdržiš 2 tjedna, nakon 2 tjedna ćeš uzeti vrijeme za sebe. I to treba biti tak, jer ako... Ali bitno je to da si staviš to, da si kažeš, ne, budem, moram, treba mi to. Jer misliš si kao, ma lako ćemo, nema veze, to ću pokrpat negdje, ali ne. Treba se brinuti za sebe. Da. I fizički, a i mentalno. Gledaj, opa, je višao? Nemoj, zalijepio sam se!